da. To je zamisao ili... Moja, znači bez ikakvog nacrta, bez ičega, znači no. Direktno s glave smo odmah išli ovoga. A jesi ti to skicirao ili si... Ne, velim, uopće nisam ni skicirao, znači iz glave, iz glave direktno odmah išlo proizvodnje. Fenomenalno. Baš. Ja sam Goran Lendarić iz Donje Stubice i bavim se izradom zagorskih tradicijskih igrački. U suradnji s poduzećem Woodmood rodila se ideja, nakon što smo napravili ugostiteljske kućice, da i napravimo ovaj avion koji je evo tu sad ispred nas. Avion smo radili, znači nas trojica i četvorica, ponekad smo radili sve ukupno negdje oko 250 radnih sati. Znači, od čistog golog drva pa do, evo, do bojanja i oslikavanja, avion je rađen u nekoliko faza. Evo sad je tu prvi put predstavljen povodom 26. susreta za Rudija. Avion je postavljen ovdje na otvorenom kod spomenika Matiji Gubcu, kako bi se i naši najmlađi posjetitelji mogli igrati, kako bi mogli vidjeti s kakvim igračkama su se nekad igrali naši djedovi i bake.